Danas ćemo opet sa Filipom raditi ručnjake. I za ovaj eksperiment nam treba ručničić ili komad struneće koji File rukama pokidao pred ljudi. Svi na kraju treninga vole raditi ručnjake. Funkcija srednjeg dijela tijela je da stabilizira, glava dole. Pozicija kao da ste pali na sajmu šljivovice, recimo sa stolice. I ova tu, noge po 90 stupnjeva, trbuh je cijelo vrijeme aktivan. I sa dlanovima držite mali ručnik koji je naslonjen na koljenu. Pokušamo izvući ručnik. 1, 2, 3, 4, 5. Poanta je zadržati poziciju. Opet, 1, 2, 3, 4, 5. Ali to nije sve! Uz to dobijete i power plate efekt. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Jedna vesela vježbica za kraj treninga. Hvala.